Evo, dakle, kolega Raspudić je već rekao ono što je ključ, a to je da je Odbor za nacionalnu sigurnost, to je najvažnije tijelo koje se bavi sigurnošću uopće u Republici Hrvatskoj, jer je tijelo Hrvatskog sabora kojeg su građani izravno birali, donijelo zaključak da izvješće o stanju ilegalnih migracija, izvješće MUP-a za 2022. godinu dođe na plenarnu sjednicu Hrvatskog sabora i da se to raspravi na plenarnoj sjednici. I zašto odgovorno možemo tvrditi da osim premijera, osim ministra unutarnjih poslova koji nisu željeli poslušati ove naše apele da vojska pomogne našoj policiji da izađe na kritične točke i onda se vrlo vjerojatno ne bi dogodilo da 40.000 ilegalnih migranata koji su prešli hrvatsku granicu, a onda pokušali ući u Sloveniju preko Hrvatske, onda se ne bi dogodilo da Slovenija donosi ovakve odluke, jer bismo imali, dakle, sigurno puno bolju situaciju s kontrolom državne granice, a isto tako da smo imali raspravu u Hrvatskom saboru i da smo vidjeli i da je hrvatska javnost mogla vidjeti kakva je stvarna situacija s ilegalnim migrantima, moguće je da bi to utjecalo na vladu da poduzme određene korake. Dakle, odgovorni su i premijer Plenković i ministar Božinović, ali i predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, jer ne želi uvrstiti točku koju od njega nije tražila jedna politička stranka, Most, nego je tu točku i raspravu o toj točki od njega tražio Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Ja sam ga sada gore u sabornici pitao zašto krši Poslovnik, on se vadi na to da to nije godišnje izvješće i kao da se samo godišnja izvješća da ih odbor može uputiti na raspravu, iako to nigdje u Poslovniku ne piše, piše o izvješćima koja određena tijela, državna tijela, ministarstva upućuju u skladu sa zakonom, što pokazuje da HDZ svjesno izbjegava raspravljati o ovoj točki. On je navodno taj zahtjev Odbora za nacionalnu sigurnost uputio na Odbor za Ustav, gdje HDZ također ima većinu kao i Odboru za nacionalnu sigurnost, samo što je na Odboru za nacionalnu sigurnost to prošlo jer se nije pojavio Hrebak, dakle zastupnik Hrebak. Tako da će oni pokušati sad to preko Odbora za Ustav zaustaviti. A ja vas molim, evo kao medije, da pitate predsjednika Hrvatskog sabora zašto u situaciji kada pada Schengen, i to pada baš zbog toga što je 40.000 ilegalnih migranata preko Hrvatske pokušalo ući u Sloveniju, zašto ne dopušta raspravu o tome na plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora. I samo još jedna stvar koju želim podcrtati. Otvorili smo prvi ovu temu, tražili smo vojsku na granice, na kritičnim točkama. Sada vidim da se i drugi oporbeni klubovi pridružuju do duše sa nekakvim drugim inicijativama, to je dobro. To znači da javnost, a i politika postaje sve svjesnija ove teme. Ja očekujem da ćemo uskoro imati u Hrvatskom saboru raspravu i o stanju ilegalnih migracija, ali i o našem zaključku kojeg smo također kao politička stranka uputili u saborsku proceduru, a to je da Sabor obveže vladu da vojska izađe na kritične točke.